Drage kolege, pokazat ću vam na koji način možemo izraditi test, upitnik ili anketu u aplikaciji Forms. Aplikacija Microsoft Forms nalazi se u našem Office 365 za škole. U gornjem dijelu ponuđene su aplikacije koje možemo koristiti i ona je označena zelenom bojom i slovom F. U aplikaciju ulazimo klikom na ikonu i pojavit će nam se mogućnost izrade novog obrasca ili novog testa. Za sve oni koji prvi puta ulaze u ovu aplikaciju, ovaj dio će biti potpuno prazan. Kako izrađujemo novi obrazac? Klikom na plus pojavljuje nam se prazan obrazac koji je još neimenovan, pa ćemo mu dati ime, recimo upitnik Osnovna škola Novska. Kada stavimo naziv obrasca, možemo mu dodati i neku fotografiju ili ilustraciju, možemo ih potražiti na internetu, povući sa svog drajva ili prenijeti iz svog računala. Ja ću potražiti u dokumentima logo naše škole koji sam prije pohranila i dodati u ovaj upitnik. Unijeti opis obrasca, možemo ukratko unijeti o čemu se radi. Napisat ću virtualna učionica. Pitanja u obrazac dodajemo klikom na ovaj plus, dodaj novo. Pojavljuje nam se izbornik sa ponuđenim vrstama pitanja. Ovo je iz mojih bivših obrazaca koje sam imala, dakle oni koji prvi puta koriste neće im se ponuditi ovakva pitanja. Koje vrste pitanja su nam u ponudi? Višestruki izbor, unošenje teksta, ocjenjivanje od 1 do 5 ili zvjezdicama, unošenje datuma, zatim rangiranje, ljestvica, prijenos datoteke, ovo obično nude promotori i sekcije. Krećemo sa izradom prvih pitanja, uzet ću višestruki izbor, pa će prvo pitanje glasiti kako se snalazimo u učenju na daljinu. I postoje mogućnost odgovora, ovisi o pitanju, može biti da, ne, točno, netočno. U ovom slučaju moram ponuditi neke konkretne odgovore, pa će biti izvrsno, osrednje, slabo. Dodajemo novu mogućnost klikom na plus. Dodati još jednu mogućnost i pogledati kako to pitanje izgleda. Dakle, kako se snalazim u učenju na daljinu, izvrsno, osrednje, slabo, očajno. Ovaj izraz očajno mi se ne sviđa, pa ću kliknuti i baciti ga u ovaj koš. Ovdje trebamo izabrati samo jedan odgovor i želim da se obavezno odgovori na to pitanje, pa ću zazeleniti, odnosno označiti ovo obavezno. Dodajem novo pitanje, također višestruki izbor, ali ovoga puta ću dozvoliti da više odgovora može biti točno. Koje riječi opisuju moj rad na daljinu? I sada ću ponuditi više odgovora, znači umor, iscrpljenost, zbunjenost, izazov, motiviranost, strah, izazov. Evo, to bi bilo dovoljno. Krećemo na sljedeće pitanje. Uzet ćemo ovaj oblik unosa teksta. Što mi predstavlja najveći problem? Ovdje ispitanik unosi svoj odgovor. Kako ga ne bi ograničili sa nekim određenim brojem znakova, slobodno možemo označiti da je to dugi odgovor. Novo pitanje je, evo koristit ćemo sada kalendar, do kada ćemo ovako raditi? Pitanje je besmisleno, ali želim pokazati način na koji se koristi ovaj kalendar. Isto je označeno kao obavezno odgovoriti.
i ispitanik će ovdje unijeti datum za koji je siguran ili za koji pretpostavlja. Novi oblik pitanja je rangiranje. Dakle, ispitanik će složiti ponuđene mogućnosti po nekom redoslijedu za koji on misli da mu najbolje odgovara. Što je najvažnije u ovoj situaciji? Sada ponuđeni odgovori, recimo optimizam, prisebnost, higijena, educiranost, možemo dodati nove mogućnosti, možemo obrisati ono što nam se ne sviđa. Sljedeći tip pitanja je ljestvica. Često smo popunjavali ovakve upitnike i ankete gdje moramo nešto odrediti. Slažem se, uglavnom se slažem, ne slažem se, uglavnom se ne slažem ili dobro, loše, izvrsno. Ja ću jednostavno postaviti mogućnost ocjene od 1 do 5, pa ću i napisati ocijeni od 1 do 5. I ovdje u mogućnostima neću pisati riječi dobro i nešto slično, već ću jednostavno napisati broj 1, 2, 3, 4, 5. Mogu se zabuniti pa napisati 6, pa ću to obrisati klikom na ovaj koš. I što to trebamo ocijeniti od 1 do 5? Recimo ozračje u domu, ozračje na poslu i ozračje u društvu. Još ću dodati pitanje, ocjena, pitanje kako se trenutno osjećam i ispitanik može odgovoriti klikom na zvjezdice. Možemo ponuditi 5 zvjezdica, 3 zvjezdice, maksimalno je 10. Umjesto zvjezdica možemo koristiti i brojeve. Dakle, imamo ovdje na simbol zvijezda ili broj, pa će nam onda izgledati ovako. Vraćam na zvijezde i sada ću provjeriti kako izgleda taj upitnik. Provjeravamo klikom na ovo oko pred pregled. S tim da možemo dobiti pregled na računalu i pregled kako izgleda na mobitelu. Dakle, ovako bi to izgledalo na mobitelu. Po tome možemo i prepraviti duljinu svojih pitanja. Idem provjeriti kako to funkcionira. Oslovlja vas sa imenom jer je stiglo na vašu mail adresu. Označeno sa crvenom zvjezdicom su pitanja na koje obvezno morate odgovoriti. Dakle, kako se snalazim u učenju na daljinu, osrednje. Koje riječi opisuju moj rad na daljinu, iscrpljenost, izazov, zbunjenost. Eto, ja ću ponuditi neka 3 odgovora. Što mi predstavlja najveći problem? Unosim neki odgovor, mogu pisati nekoliko rečenica jer smo ostavili mogućnost unošenja dugog teksta. Do kada ćemo ovako raditi? Sada klikom na kalendar, ovisi o pitanju, možemo ići u prošlost ili možemo ići u budućnost. Ja ću se ipak vratiti, recimo 1. travnja i naš odgovor je ovdje pohranjen. Sada ću namjerno preskočiti jedan zadatak. Ocijeni od 1 do 5 ozračje u domu, pa recimo 4, jer svi već lude. Ozračje na poslu, a kod nas je uvijek veselo. Ozračje u društvu, a neka 3. I kako se trenutno osjećam? Eto. Klikom na pošalji
ne dozvoljava nam slanje zbog toga što nismo odgovorili na sva obvezna pitanja. Znači moram odgovoriti na ovaj zadatak. Što je najvažnije u ovoj situaciji? To je rangiranje. Kada dođemo kursorom na određeni pojam, on se zatamni i pojave nam se strelice gore dolje. Educiranost podići malo gore, prisebnost, vrlo važno, higijena ide gore, optimizam, eto sad recimo ovako sam složila samo da vidite kako se može kretati po ovom zadatku i tek sada će mi dozvoliti slanje ovog upitnika. Hvala, odgovor je poslan. Možete poslati drugi odgovor. Sada vraćam se natrag jer želim malo urediti ovaj upitnik, a to mogu kod ovog naziva tema. Imamo paletu gdje nam se nude različite boje, pozadine, možemo staviti neku fotografiju, sliku, možemo učitati sa svog računala. Evo ja ću staviti ovu veseliju zelenu boju i time završavam izradu obrasca. Kako ćemo taj obrazac koristiti? Postoji zato ovaj gumb zajedničko korištenje i ovdje nam nudi više mogućnosti. Znači samo interne osobe mogu odgovoriti, svatko s ovom vezom može odgovoriti. Kome god pošaljete ovaj link, on će moći pristupiti ovom upitniku. Kada kliknete kopiraj, znači možete samo zalijepiti ovu vezu, spremna je za lijepljenje. Možete uzeti i ugradbeni kod, njega također kopirati na svoju web stranicu. Ja se vraćam na poveznicu. Zajedničko korištenje kao predloška i zajedničko korištenje radi suradnje. Ukoliko želite s nekim surađivati i zajedno izraditi neki upitnik, kliknut ćete na ovaj plus, kopirati i poslati poveznicu osobi s kojom želite surađivati. Pregled kako izgleda to sve zajedno i izrađen je naš obrazac, upitnik Osnovna škola Novska. Sada kako pratimo odgovore naših ispitanika? Ovaj upitnik koji smo upravo izradili ne možemo pratiti jer još nisam dobila odgovore na njega, ali ću sad pogledati u starom obrascu. Za jučerašnji dan dobila sam povratnu informaciju svojih učenika. Pitanja su bila jednostavna, 14 odgovora je stiglo. Bilo je pitanje upisati ime, online nastava mi je zanimljiva, dosadna, jednostavna, komplicirana i ostalo. Pitanja što im je bilo najzanimljivije, dosadno, što bi željeli raditi, ocijeniti svoj prvi dan u virtualnoj učionici. I ovdje klikom na odgovori imam povratnu informaciju. Dobila sam 14 odgovora, prosječno vrijeme dovršetka, neki su brže, neki kraće, upisati svoje ime, prosječna ocjena, znači imam odmah statistički prikaz, 4,86, što je jako dobro. Mi možemo sve te odgovore pohraniti i svako pitanje možemo vidjeti više pojedinosti. Online nastava mi je zanimljiva, svi su odgovorili da im je zanimljiva. Ovaj anonimus, to sam ja proba pokušavala i provjeravala kako funkcionira. Zatim što ti je bilo najzanimljivije, dakle puzzle, što se radi preko tableta, koje mogu vidjeti odgovor na sva pitanja, što ti je bilo dosadno, prepisivanje jer su dobili plan ploče i ocijeni svoj prvi dan. U virtualnoj učionici dobila sam 2 4. Da bi imala potpuno detaljno i pojedinačno povratnu informaciju, mogu otvoriti u programu Excel i tablicu pohraniti na svoje računalo. Spremit ću tablicu u svoju mapu dok nisu još svi odgovorili. Bilo je samo 7 odgovora i sada 14. Preuzeta tablica.
će mi pokazati detaljne odgovore. Mogu vidjeti tko je sudjelovao, odgovor na svako pitanje i tablica mi je pohranjena u mojoj mapi. Dakle, na taj način možemo imati potpune povratne informacije i analizu. Izrađujemo novi test kojem dajemo neki naziv. Ja ću napisati priroda i društvo. Mogu unijeti opis ili uputu. Mogu napisati o čemu se to radi. Da bismo odredili temu, tu se sada pojavljuje ona mogućnost dodavanja sekcija. Prva sekcija, recimo snalaženje u vremenu. Opis ovdje nije obvezan jer smo ga već napisali i dodajemo pitanja, recimo koliko tjedan ima dana. Tu dajemo mogućnosti 5, 6, 7 i sada kako dodajemo, znači obvezno je odgovoriti na ovo pitanje i mogu ostvariti 1 bod. Zatim sljedeće pitanje, koji su neradni dani? Srijeda, subota, ponedjeljak, nedjelja. Ovdje dajemo mogućnost više točnih odgovora i dodajemo 2 moguća boda. Sada ono što je važno kod testa je označiti koji su odgovori točni. U prvom zadatku koliko tjedan ima dana, točan nam je odgovor 7 i kliknemo na ovu kvačicu. U drugom zadatku koji su neradni dani, mogućnost bodova je 2, neradni su nedjelja i važno je ne zaboraviti označiti te kvačice jer nam neće biti test točno ispravljen. Ako pohranimo na OneDrive neku datoteku, onda možemo ovdje prenijeti tekst, možemo slobodan odgovor, međutim ovdje moramo dobro paziti jer moramo napisati koji su točni odgovori koje će sustav priznati. Moramo točno odrediti konkretno pitanje i tražiti konkretan odgovor. Recimo, upiši samo broj koliko dana ima prijestupna godina. Ovdje će učenici unijeti svoj odgovor, a mi moramo napisati koji je točan odgovor, znači nikakvu drugu mogućnost neće priznati. Ovdje postavljamo 1 bod i pitanje je obvezno. Sada ovdje smo napravili provjeru snalaženja u vremenu. Sada ćemo dodati novu sekciju, odnosno novu stranicu, snalaženje u prostoru. I možemo unijeti opis ili ne moramo. Dodajemo pitanje, recimo sjever je sporedna strana svijeta. I mogućnosti su točno, netočno. Označavamo točan odgovor i sljedeće između juga i zapada je sjeverozapad, jugozapad, jugoistok, točan odgovor, dodjeljujemo broj bodova. Ukoliko želimo neko njihovo mišljenje, mi možemo dodati tekst, mogućnost drugog odgovora, ne moramo im dodijeliti bodove, postaviti pitanje što ti se u testu svidjelo ili što ti je bilo najteže, nešto slično. Učenici će unijeti svoj odgovor u ovo polje, neće se bodovati, dakle tražili smo njihovo mišljenje o nečemu. Možemo pregledati kako naš test izgleda. Ovo su sekcije, koliko tjedan ima dana, koji su neradni dani. Upiši samo broj, znači koliko dana ima prijestupna godina. Ja ću upisati 364. I sada
Neću riješiti prvo pitanje. Gotovo. Nalaženje u prostoru. Sjever je sporedna strana svijeta. Netočno. Između juga i zapada je jugozapad i ovdje je njihovo mišljenje. Odgovor se pošalje i sada ćete vidjeti što sam namjerno napravila. Što ti se u testu svidjelo? Nisam popunila ovaj odgovor. Još nešto. Prikaži rezultate. Moguća 4 boda od 5. Zašto? Ovdje je bila greška jer sam napisala 364 i ovdje nisam dodijelila mogući broj bodova. Sjever je sporedna strana svijeta, označila sam pogrešno u postavkama. Vraćamo se natrag na uređivanje. Sekcija 1. Koliko tjedan dan ima danas? 7. Koji su neradni dani? Upiši samo broj. Sekcija 2. Sjever je sporedna strana svijeta. Treba biti postavljeno na netočno i dodati broj bodova. Između juga i zapada je jugozapad i ovo je odgovor koji se ne boduje. Kako to izgleda na računalu? Dalje ne dozvoljava pogledati drugu sekciju dok nije odgovoreno na sva pitanja iz prve sekcije. I kako izgleda na mobitelu? Kod odgovora analiza nekog testa, na isti način kao i obrasca, samo malo da vidim imam li čitanje i pisanje brojeva do 1.000.000. 5 odgovora, to je bilo isto za vježbu. Ovdje mi je statistička obrada svih zadataka i ovakvi obrasci, pitanja, testovi mogu nam poslužiti za sva ona vrednovanja. Nadam se da sam uspjela objasniti, da nisam previše zakomplicirala kako izrađujemo obrasce i testove u aplikaciji Forms. Test možemo također poslati putem poveznice, kopirati, ugraditi ga na svoju web stranicu, možemo ga zajedno koristiti s nekim, podijeliti i obrasce. Nadam se da sam uspjela dovoljno jasno objasniti na koji način koristimo aplikaciju Forms. Za kraj ću vas još zamoliti da popunite i jedan upitnik za koji ću ja dobiti povratnu informaciju. Možete skenirati ovaj QR kod. Hvala.